Što sve šteti bebinoj koži? Samozaštitni mehanizmi koji postoje kod zdrave odrasle kože nisu toliko razvijeni kod mlade kože, pa bebe i djeca trebaju posebnu njegu kako bi njihova koža ostala zdrava. Kada je riječ o štetnim utjecajima, koži bebe ne odgovara boravak u pretoplim prostorijama sa suhim zrakom. Takvi uvjeti mogu ozbiljno utjecati na kožu i uzrokovati isušenost ili iritaciju kože. Sobna temperatura i vlažnost bi trebali biti umjereni i stalno na istoj razini, posebno tijekom sezone grijanja. Kožu vaše bebe poremetiti može i neadekvatna odjeća, te pretjerano znojenje. Zato dajte prednost pamučnoj odjeći te izbjegavajte agresivna sredstva za pranje. Vruća voda i duge kupke također štete bebinoj koži. Smanjite vrijeme kupanja i koristite toplu, a ne vruću vodu. Pedijatri i dermatolozi se slažu da je sustavna njega kože jedan od najvažnijih preduvjeta za prevenciju iritacija i suhoće i zato odabir pravog proizvoda za njegu osjetljive kože vaše bebe nije nimalo bezazlena stvar. Obratite pozornost na sastav proizvoda. Pobrinite se da kreme kojima njegujete kožu vaše bebe ne sadrže parabene, alkohol i bojila, a sadrže cink, panatenol, omegu-6 te lipide koji stvaraju barijeru i brinu se da korisni nutrijenti ostanu unutar kože. Hipoalergeni sastav krema umanjit će rizik od alergija te umiriti osjetljivu, crvenu i ranjivu kožu. Nakon što izlaganje osjetljive dječje kože štetnim uvjetima svedete na minimum, podarite joj hidrataciju kakvu traži. Kao rezultat dobit ćete mekanu i podatnu kožu te njegovanu i sretnu bebu.